Dobro večer, dragi moji. Sutra se u našoj zemlji očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz djelomično razvedravanje tokom dana. U jutarnjim satima u Bosni je moguća slaba kiša, a na planinama snijeg. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjevero-istočni. Rijeku istočne i centralne Bosne do popodnevnih sati očekuje nešto više sivih oblaka. Od sredine dana stiže razvedravanje. Temperatura zraka će biti u blagom padu, ali i dalje ugodna sa dnevnim maksimumom od 13 stepeni u Zvorniku. Nešto svježije bit će u Sarajevu do 10 stepeni. Suha i stabilna vremenska slika nastavlja se u Semberiji i Posavini. Tokom cijelog dana smjena sunca i oblaka. Dnevni maksimum u ovoj regiji je približno isti i kretaće se između 14 i 13 stepeni, što je svakako iznad prosjeka za ovo doba godine. Slična vremenska slika očekuje stanovnike na zapadu i sjeverozapadu Bosne. U ranim jutarnjim satima ponegdje je moguća slabija kiša. Kako dan bude odmicao, postepeno će se razvedati. Temperatura zraka u ovoj regiji će se kretati između 12 i 16 stepeni. Najsunčanija regija svakako da će biti jug naše zemlje. U Trebinju uz obilje sunca, dok će u ostatku gradova pored sunca biti i mala do umjerena oblačnost. Najviša dnevna vrijednost zraka bit će zabilježena u Međugorju i Mostaru sa 16 stepeni. Nešto hladnije standardno u Livnu i Gacku 9 stepeni. Srijeda će širom susjedne Hrvatske biti stabilna. Pogoršanje vremenskih prilika moglo bi zahvatiti četvrtak Rijeku, a u petak se proširiti i na širom zemlje. Sunca neće nedostajati u Srbiji. Do vikenda se prognozira stabilno vrijeme bez padavina. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, gdje će sunčano vrijeme dominirati do kraja ove sedmice uz dnevni maksimum koji će se kretati između 13 i 14 stepeni. Toliko o vremenu. Od 20 sati ne propustite pogledati vaše omiljene serije.